Evo, pozdrav svima. U ovom primjeru ću pokazati kako se neki broj iz dekadskog sustava može isto vrlo jednostavno prebaciti u binarni brojevni sustav. Pa za primjer, evo imamo broj 186 u dekadskom brojevnom sustavu. Zašto sam ga napisao skroz desno? Tako da nam je lakše raditi u lijevo. Znači, trebamo dobiti binarni sustav. Rekli smo da svaka znamenka ima ekvivalent u dekadskom brojevnom sustavu, pa ćemo i napisati 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 i tako dalje. Sljedeća stvar. Ovi gore brojevi, ako se sjećate, pisali smo kad je bila ispod jedinica, onda smo te iznad brojeve zbrajali kako bi dobili ovaj desni broj. Sada gledamo obrnuto. Koliko, u ovom konkretnom primjeru, koliko broja 256 stane u 186? Pa ne stane niti jedan, znači stavljamo nulu. Da li broj 128 stane u 186? Pa stane. Stavljamo ispod jedinicu. Da li stane 64? Pa ne stane jer je to 192. Kad bi zbrojili 128 plus 64, to je 192. Da li nam stane dalje 32? Pa stane nam 32, to je 160. Da li nam stane još i 16? Pa stane, kada 160 zbrojimo sa 16, to je 176. Da li nam stane i osmica? Stane nam i osmica, znači 176. Uvijek pamtite te zbrojene brojeve, znači sve koje ste zbrojili, pamtite ih, samo nadodajte sljedeći broj. 176 plus 8 je 184, četvorka više ne stane jer bi onda imali 188 i dvojka nam taman stane, jedinica bi nam bila viška i označimo bazu i to je to. Budući da je broj ovako široko raspisan, možete i napisati, znači 186 u dekadskom brojevnom sustavu je, prvu nulu ne trebamo pisati, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0 u binarnom brojevnom sustavu. I to je rješenje. Isto tako ćemo dobiti i 24,125. Isto sa pomoćnim zarezom u dekadskom brojevnom sustavu. Što je potrebno? Pa idem staviti od 0,125, 0,25, 0,5, pa 1, pa 2, pa 4, pa 8, pa 16, pa 32, pa 64 i tako dalje. Idemo vidjeti koliko 64 broja stane u 24. Da li stane? Ne stane. 32 isto tako ne stane. 16 nam već stane. Da li nam stane i 8? Stane nam i ovi ostali brojevi do jedinice nam ne stanu. Ovdje ide zarez, znači i ovdje ide zarez. Sad gledamo, da li mi 0,5 stane u 0,125? Pa ne. Previše je. 0,25 da nam stane u 0,125, pa ne stane nam. I ono što nam stane je 0,125, to je 1. Da je pisalo ovdje 24,75, imamo ovaj prvi dio isti do zareza, gdje bi nam bilo sljedeće. Da li 0,5 stane u 0,75? Pa stane jednom. Da li 0,25 još stane u tu? Pa stane. Znači 0,5 plus 0,25 je 0,75. I dalje ne trebamo pisati. Znači ovu nulu ovdje nije potrebno pisati dalje. Isto tako ne zaboravite bazu. Evo ga. A ako se sjetite na kraju, pišite bazu. To je to.